Postoji li scenarij u kojem libanonske oružane snage mogu biti raspoređene na jugu, ponovno uspostaviti svoj suverenitet i razoružati Hezbolah? Šanse su male. I mislim da je cijelo načelo ili zamisao da se razoruža Hezbolah trebalo započeti s juga bila pogrešna. Zato što libanonska vlada nema suverenitet na jugu zadnjih 20 godina. To je Hezbolah. Zemlja. Ako zaista želite započeti proces da Libanon postane suverena država, trebali biste početi od Bejruta. Trebali biste se pobrinuti da u Bejrutu nema Hezbolaha. Trebali biste se pobrinuti da uprava nije infiltrirana od strane Hezbolaha. Kako to postižete? Potrebno je puno hrabrosti i morate preuzeti rizik. I kao što sam rekla, morate biti jači. Dakle, puno toga treba se dogoditi istovremeno. Što se tiče libanonske vojske, znamo koji su zapovjednici koji surađuju s Hezbolahom i oni su još uvijek na svojim funkcijama. Načelnik vojske vrlo jasno kaže da odbija ući u bilo kakav sukob s Hezbolahom. To znači da će uvijek biti kompromisa. I Hezbolah je to iskoristio u proteklih godinu dana ili nešto više. I ono što je učinio, postojala je suradnja i koordinacija između tih časnika i Hezbolaha. Na taj način su to skrivali. Vojna prisutnost Hezbolaha južno od rijeke Litani. Definitivno sve što se događalo izvan rijeke Litani bilo je potpuno slobodno. Svaka mala naznaka razoružanja zapravo je bila koordinirana s Hezbolahom. Kako bi se stvorio dojam da se zapravo nešto događa. Ali vidjeli smo da je otprilike polovica lansiranja na Izrael u prošlosti tijekom prvih nekoliko tjedana trenutne kampanje došla južno od rijeke Litani. Vidjeli smo da su brigade Radvan lako prešle rijeku Litani. Nitko ih nije zaustavio na početku kampanje i uspješno su djelovali protiv nas, lansirajući te dronove i rakete sve do sada. Dakle, libanonska vojska jednostavno nije bila prisutna. Jednostavno nije učinila ništa. I dok god nisu spremni suprotstaviti se Hezbolahu i preuzeti rizik građanskog rata, ne vidim kako postoji šansa da se nešto loše promijeni. Dakle, ono što opisujete, duboku infiltraciju u državne institucije, u vojsku, opisujete državu unutar države. Da. Dakle, je li predsjednik Aoun, Joseph Aoun iz Libanona dovoljno hrabar? Rekli ste da je potrebna hrabrost libanonskog vodstva. Ima li on tu hrabrost da poduzme te korake za koje kažete da se moraju dogoditi? Gledajte, naučila sam kao istraživačica, posebno nakon 7. listopada, da ne mogu ulaziti u glavu ni jednog od onih koji istražujem, uključujući Josepha Aouna. Ali kada gledam što on radi, a ne što govori, ne vidim nikakva djela, nikakvu akciju. Daću vam jedan vrlo mali primjer, u redu? Savjetnik Josefa Aouna za obnovu Libanona nakon rata koji je nominiran, mislim, 2025. godine. Zove se Ali Hami. I bio je ministar u ime Hezbolaha u prethodnoj vladi. A prije toga bio je zastupnik u parlamentu u ime Hezbolaha. I on je odgovoran za obnovu Libanona. On je savjetnik predsjednika za obnovu Libanona nakon rata. Evo jednog primjera. Kako to da je ovaj čovjek još uvijek na funkciji? Kako to da Joseph Aoun grli njega i dovodi ga svjesno, namjerno, shvaćajući da time daje moć Hezbolahu umjesto da ga oslabiš? Dakle, u osnovi, kažeš da ne treba samo razoružati vojno krilo Hezbolaha, već i njihovo političko krilo. Ne mogu imati nikakvu prisutnost u libanonskoj javnosti. Više od političke pobjede, dobro, politička pobjeda, to ću na trenutak ostaviti po strani, više od političke pobjede cijela ta struktura države unutar države koju si spomenula. To znači škole, izviđače, benzinske postaje, banke, supermarkete, ljekarne, sve što možeš zamisliti, financijske aktivnosti, socijalne usluge, sve što ti. Hezbolah brine o svojoj bazi. I danas postoji prilika, jer je baza Hezbolaha je raseljena iz tih područja u kojima se borimo. Da, i budući da su raseljeni, tko se brine o njima? Vlada Libanona ima priliku osigurati da je jedina koja se brine o tim raseljenim ljudima upravo vlada Libanona, a ne Hezbolah.